Časopis Neven prvi put je izašao 1880. godine, a njegov prvi urednik je Jovan Jovanović Zmaj. Od tada su mnoga velika imena učestvovala u pisanju i ilustrovanju njegovih stranica, a danas se Neven ponovo vraća među mlade čitaoce i decembarski broj prati i izložba o njegovoj istoriji. Mi se držimo svih Zmajevih pouka da je najbolje decu učiti kroz igru. Mi ćemo zadržati taj Zmajev format, ali naravno bit će dostupan deci i u digitalnom formatu, sada na sajtu Novosadskog Dečjeg kulturnog centra. Komuniciranjem sa decom putem društvenih mreža i kreativnim sadržajem Neven će pokušati da im se približi, a koje teme će biti zastupljene odlučit će oni koji ga stvaraju. To su poznati pisci i pesnici za decu. Ja moram da naglasim, vi ste imali prilike da vidite ovu našu izložbu, da je naslovne strane Nevena nekada crtao Uroš Predić, a sada evo da pokažemo kako to izgleda. To sada čini naša Maša Pavlović, izuzetna ilustratorka za decu, naravno i još mnogi drugi. Neven se od decembra izdaje u sklopu Novosadskog Dečjeg kulturnog centra. Ovih dana je izašao prvi broj časopisa Neven i Mali Neven, koji je realizovao Novosadski Dečji kulturni centar i planirano je da časopis od ovog broja izlazi kao dvobroj svaki drugi mesec na nešto malo većem broju strana. Časopis Neven biće dostupan deci u prostorijama Novosadskog Dečjeg kulturnog centra, a iz te ustanove kažu da su ponosni na svoj novi zadatak i da će dati sve od sebe da ovaj časopis ponovo čini detinjstvo lepšim i boljim.